Kako bi nam omogućili veću kvalitetu života uz racionalnu potrošnju energije, proizvođači kućanskih uređaja posebnu pažnju posvećuju njihovoj visokoj energetskoj učinkovitosti i korištenju obnovljivih izvora energije. Zahvaljujući tehnološkom napretku, uređaji nove generacije su sve manji potrošači. Inteligentni sustavi upravljanja kojima su opremljeni prate naše životne navike i tome prilagođavaju rad uređaja, racionalizirajući potrošnju energije i novca, te istodobno brinu o našem zdravlju. Tvrtka Daikin, vodeći je europski proizvođač visokoučinkovitih sustava za grijanje, hlađenje i ventilaciju u komercijalnim, stambenim i industrijskim područjima. Iz tvornice u Belgiji redovito plasiraju tehnološki sve naprednije uređaje. Nova u Ruru Sarara prva je i zasad jedina toplinska crpka s jedinstvenom kombinacijom ovlaživanja, odvlaživanja, ventilacije i pročišćavanja zraka, koja prostoru daje maksimalan komfor u svako doba godine. Sam uređaj je klasificiran u A triple plus proizvod, što znači da ima visoku učinkovitost kako u grijanju, tako i u hlađenju. Ovaj uređaj, vidimo da je on nešto većih dimenzija, ima nekakve dodatne funkcije koje čine ovaj uređaj drugačijim od ostalih na tržištu. On osim grijanja i hlađenja ima i mogućnost smanjenja i povećanja vlage u prostoru, znači ovlaživanja i odvlaživanja. Upravo to svojim nazivom na japanskom sugerira Ururu Sarara, koja omogućava čak 5 načina obrade zraka u jednom sustavu, njegovo grijanje ili hlađenje, ovlaživanje čak i prilikom grijanja, uklanjanje vlage bez gubitka topline, ventilaciju i svjež zrak u interijeru i uz zatvorene prozore, te konstantno pročišćavanje zraka tako da u prostoru nema alergena. Kontinuiranim automatskim čišćenjem filtera održava se stabilan protok zraka i smanjuje potrošnju energije za oko 25%. Svojim bezvremenskim i modernim, ali diskretnim redizajnom i malim dimenzijama, klimatizacijski uređaj Emura savršeno će se uklopiti u bilo koji interijer. Uz nisku razinu buke krasi ga također najviša A3+, ili AAA kategorija energetske učinkovitosti. Ovakvi uređaji, čija se primjena pokazuje opravdanom do temperature od -10 stupnjeva, u Hrvatskoj će biti dobro prihvaćeni, posebno u Dalmaciji, gdje zbog blage klime klasični sustavi centralnog grijanja nisu potrebni. Na tržištu će se uskoro naći i niskotemperaturna dizalica topline Alterma, koja uzima toplinu iz vanjskog zraka i koristi je za zagrijavanje vode. Ovaj ovdje model je, znači, nekakva budućnost koja nas uskoro čeka. Radi se o jednom hibridnom modelu i pod takvim nazivom će i biti plasiran na tržište. Radi se o kombinaciji uređaja koji koristi i plin i dizalicu topline. S tim da će u ovom prvom prednjem dijelu se nalaziti kondenzacijski plinski uređaj, a u stražnjem dijelu se nalazi hidroboks koji se spaja na vanjsku jedinicu čineći dizalicu topline. Prednosti ovog uređaja što će moći odabrati onaj energent koji ima najpovoljniju cijenu u tom trenutku, a koristit će ga za cjelogodišnje grijanje ili hlađenje te za pripremu sanitarne vode. Predstavljena je i dizalica topline koja koristi zrak kao obnovljivi izvor energije. Ono što je kod ovih uređaja bitno za reći da su to danas uređaje koji su postigli onaj koeficijent iskoristivosti u brojci 5. Znači, za 1 kW električne energije dobijemo 5 kW toplinske energije, što predstavlja veliku uspješnost u današnjoj tehnologiji. U solarnom kompletu Alterma prenosi sunčevu toplinu u spremnik tople vode preko vanjskog izmjenjivača topline. Dva su modela uređaja, s integriranim spremnikom ili zidna varijanta sa odvojenim spremnikom zapremine 300 ili 500 litara. Ovdje se ne radi o akumulacijskoj pripremi, nego o protočnoj pripremi sanitarne vode, što nam osigurava higijensku pripremu sanitarne vode. Sustav ovaj se može spojiti i dodati se na njega solarni kolektori, koji uz pomoć automatike i pumpne sekcije nam puni kolektore i prazni kolektore. Na taj način smo dobili mogućnost da nam se kolektori ne pregrijavaju. Daikin je osmislio i sustav namijenjen većim dućanima, kod kojih hladnjaci kao nusprodukt proizvode toplinu. Ona se transportira do jedinstvene vanjske jedinice, koja osigurava simultani rad sustava za grijanje i hlađenje, a pristigla otpadna toplina može se vratiti u sustav i putem unutarnjih jedinica koristiti za grijanje prostora. Na taj način povećana je energetska učinkovitost cijelog sustava. Ovakvi pametni sustavi i uređaji omogućit će nam već sutra racionalnu potrošnju energije i novca.